umro je Joško Martinović. Novinarski zanat nalaže reći tako jer to je činjenica. Ali živa istina traži više. Po njoj je Joško sigurno opet smislio neku šalu. I sada se pritajio dok netko ne nasjedne, kako bismo se svi smijali. Jer ono što ga je najviše zanimalo u svih 47 godina doista lijepog života jest da se što više ljudi, što više smije. Slušaj samo svoga srca glas, rekao bi uvijek svakome tko bi ga upitao što učiniti u bilo kojoj situaciji. Pogotovo posljednjih 7 godina dok se smijao u lice svojoj bolesti. Na hrvatskoj televiziji svi su ga poznavali i malo tko ga nije volio. Od prvih novinarskih koraka u zagrebačkoj Panorami, preko reportaža kakve su do tada bile nezamislive u informativnim emisijama do vlastitih projekata, Jole je uvijek davao mnogo više od činjenica. Da, prvi je reporter koji je stigao u tek oslobođeni Knin 95. Da, dobitnik je nekoliko uglednih nagrada. Da, smislio imena za mnoge emisije i poboljšao bezbroj televizijskih projekata. Ali njemu je uvijek bilo najvažnije da je dobar muž, otac, prijatelj i svakome čovjeku čovjek. Tko god je susreo Joška Martinovića, sačuvat će njegov osmijeh u svojem srcu zauvijek. Najbliži sugovornik iz zgrade MUP-a u Savskoj ulici je gospodin Marko Kurikavčić.